Kumrovec, najpoznatije selo na svijetu. Okruženo Cesargradskom gorom, uz lijevu obalu rijeke Sutle, pod svojim se imenom Kumrovec prvi puta javlja u pismenim spomenicima iz 1463. godine, kao jedan od posjeda na Cesargradskom vlastelinstvu. Na samo nekoliko kilometara od Zelenjaka i spomenika Lijepoj našoj okružuju ga ruševine Cesargrada, pod čijim je posjedom nekada bio Kumrovec, brojna brda te doline rijeke Sutle i potoka Horvatska i mnogobrojnih svjetskih poznatih osoba čine ga jednim od bisera Krapinsko-zagorske županije, ali i cijele Hrvatske. Kumrovec, najpoznatije selo na svijetu. Postoje atraktivno turističko odredište nakon Drugog svjetskog rata, uređenjem rodne kuće Josipa Broza Tita i postavom spomenika Josip Broz Tito, rad akademskog kipara Antuna Agustinčića. Nakon osnivanja i uređenja muzeja Staro selo, a 70. i 80. godina izgradnjom spomendoma i političke škole, uz spomenik hrvatskoj himni Lijepa naša domovino, koji je podignut 1935. Kapelicu Majke Bože Snježne u Risvici, kuriju Razvor, značajni krajobraz Zelenjak, Kumrovec posjećuju mnogobrojni turisti iz zemlje i svijeta. Uz navedeno, Kumrovec nudi pregršt prirodne ljepote u kojoj se može uživati pješačenjem, bicikliranjem ili vožnjom nekim prijevoznim sredstvom. Čarobne okuse prošlih vremena, ali i modernu ugostiteljsku ponudu koja će zadovoljiti i najzahtjevnije, nude Vila Zelenjak Ventek, Hostel Kumrovec i ostali kumrovečki ugostitelji. Da bismo boravak posjetiteljima učinili interesantnim te zaštitili nematerijalnu kulturnu baštinu, tijekom godine između ostalim organiziramo manifestacije i događanja Zagorska svadba, ophodi Jurja Zelenog, Dan mladosti i radosti, Trikaljski zvezdari, Fašnička povorka, Vincekovo, Martinje, Autoreli, biciklijade i advent u Kumrovcu. Turistička ponuda općine Kumrovec temelji se na njezinim prirodnim vrijednostima i kulturnom bogatstvu. Od prirodnih vrijednosti svakako valja istaknuti dolinu Zelenjak, koja je 1949. godine proglašena posebno zaštićenim područjem u kategoriji rezervata prirodnog predjela Park šume i memorijalnog prirodnog spomenika. Rezervatom je obuhvaćeno područje Cesargradske i Risvičke gore sa rijekom Sutlom koja protječe kroz 3 km dugačak klanac. Na potezu od Zelenjaka do Kumrovca, uz obalu rijeke Sutle, nalazi se pješačka i biciklistička staza kojom se može doći sve do Velikog Tabora. Jedna od glavnih atrakcija Kumrovca je etnološki muzej Staro selo Kumrovec. Radi se o jedinstvenom muzeju na otvorenom sa očuvanim izvornim seoskim kućama s prijelaza 19. na 20. stoljeće. Do danas je uređeno oko 40 stambenih, gospodarskih i pomoćnih objekata, čime je Staro selo jedan od najatraktivnijih objekata ove vrste u Hrvatskoj. Kroz 30 objekata prikazuje arhitekturu i način življenja s kraja 19. i početka 20. stoljeća. Danas posjetitelji koji dolaze širom svijeta mogu vidjeti kako je živio Kumrovčan kao obrtnik, kao seljak i težak, upoznajući priču o obrtnicima i priču o običajima ovoga kraja. Naravno da je važno spomenuti da je okosnica razvoja muzeja Staro selo Kumrovec rodna kuća Josipa Broza Tita, koja ove godine dobiva svoj slijed povijesnog
prikaza i izgradnje prvog hotela u Kumrovcu. To je hotel Kumrovec koji je 1962. godine pretvoren u Titovu rezidenciju. Kada govorimo o muzeju Staro selo Kumrovec, važno je spomenuti da smo uistinu uklopljeni u priču najpoznatijeg sela na svijetu, jer nas posjećuju ljudi širom svijeta, pa možemo reći da nas je u 10 godina posjetilo više od 500.000 posjetitelja. Ako govorimo na godišnjoj razini, tada muzej Staro selo posjećuje oko 60.000 posjetitelja. Perspektiva daljnjeg razvoja muzeja Staro selo Kumrovec može se sagledati kako u revitalizaciji vile Kumrovec, tako i u uključivanje u muzejsku ponudu kurije Razvor, koja je poznata upravo kao mjesto gdje se rodila i živjela naša poznata operna diva primadona Sidonija Rubido Erdedi. Dakle, muzej Staro selo Kumrovec najpoznatiji je in situ muzej u ovom dijelu Europe svojom slikovitom arhitekturom, originalnim muzejskim ekspozicijama. Zasigurno može biti prekrasna kulturno-turistička destinacija za sve generacije koje dolaze u našu prekrasnu Krapinsko-zagorsku županiju, u našu bajku na dlanu. Muzej Staro selo Kumrovec tijekom cijele godine prikazuje obrte i običaje ovih krajeva. Na taj način posjetitelji mogu upoznati život ovog kraja na sasvim drugačiji način. Prerada kože odavnina je poznata. Iz nje su se izrađivali razni predmeti, a danas je sa cijelom poviješću možete upoznati u muzeju Staro selo Kumrovec. Iz davnih vremena možemo reći da ono datira još od krapinskog pračovjeka koji je koristeći životinje za svoju prehranu, za preživljavanje svoje obitelji. U 19. stoljeću koža se već počela malo više prerađivati sa preparatima, bilo solju, bilo vapnom, tako da su se ti organski materijali u njoj na neki način, znači vapnom se odstranjivala dlaka, a solju se davala jedna otpornost, znači, na truljenje. I početkom 20. stoljeća u ovom kraju je počela malo više, kako privatno, malo više je dolazilo do izražaja i taj zapad i koža se počela prerađivati u manjim radionicama, a nakon toga i industrijski, znači u različitim bačvama i koristeći suvremene materijale, štabila, tanine, soli, kiseline. Drvene igračke Hrvatskog Zagorja su tradicijski hrvatski proizvod nastao u 19. stoljeću u Zagorju. Za njih je karakteristično da ih izrađuju ručno muškarci, a većinom ih oslikavaju žene. Pa od same pripreme u jesen pa do sušenja drveta, do same finalnog proizvoda, za jednu ovakvu tamburicu imaju 52 operacije, znači 52 vrsta posla. I kad je suho drvo, za nas koji znamo raditi nije veliki problem. Nije svako drvo dobro da bi se izradila drvena igračka, bilo to tamburica, konjić, ormar ili nezaobilazan leptir. Najčešće drvo je za tamburicu vrat ili tuk, to je starinski naziv je bukva. Za kopaljnicu ili tijelo je lipa i alša su najkvalitetnije drva. Mekano za obradu. S generacije na generaciju prenosi se znanje izrade drvenih tradicijskih igračaka, koje su svoj dom našle u svakom dijelu svijeta. Igračke se prodaju na sajmovima, crkvenim svečanostima, na tržnicama. Nalaze se na listi zaštićenih dobara nematerijalne baštine u registru kulturnih dobara Republike Hrvatske i od 2009. godine na popisu nematerijalnih dobara upisanih na UNESCO-vu listu zaštićene kulturne baštine. Zdenac radosti je jedan od bitnih elemenata područja Kumrovec. Osim povijesnih i kulturnih vrijednosti, ima izuzetan značaj u prostorno i parkovno-pejsažnom oblikovanju prostora. Projekt je 1984. godine izradio Urbanistički institut Hrvatske, a Zdenac je izgrađen 1988. godine. Smješten je uz rub muzeja Staro selo Kumrovec, uz aleju 88, crvenolisnih javora. Podovi bazena su ispunjeni mozaicima od prirodnih oblutaka koja su izradila djeca s cijelog prostora bivše Jugoslavije. Ugostiteljska ponuda Kumrovca seže u daleku 1888. godinu, kada je otvoren prvi lokal u Kumrovcu, koji radi još i danas.
Tijekom godina posjetili su ga gosti iz svih krajeva svijeta. Lokal kod Starog je u obiteljskom vlasništvu moje obitelji od 1888. godine, kada je moj pradjeda započeo sa tim poslom. Nakon toga su 4 generacije praktički bez prekida, osim u vrijeme Prvog i Drugog svjetskog rata, nastavile do danas i kada nastojimo napraviti tu ugostiteljsku ponudu što kvalitetnije. Lokal se nalazi u muzeju Staro selo Kumrovec, pa sa time i gosti koji dolaze su pa većinom stranci, više je stranih nego domaćih gostiju, nažalost, ali je tako da i jedni i drugi. Od poznatih gostiju tu je naravno Kumrovec posjetilo vezano na Tita, ali i bez obzira na to jako veliki broj poznatih gostiju. Među možda najpoznatijima 1970. godine ovdje je bio Tito primio predsjednika Amerike Nixona, pa postoje također fotografije, zapisi gdje su oni bili u samoj gostionici. Gastroponuda i smještajni kapaciteti najpoznatijeg sela na svijetu Kumrovca udovoljit će svakom gostu. Restorani, hosteli, kafići samo su dio turističke ponude. Na području općine Kumrovec postoje 2 smještajna objekta u vidu vile Zelenjak i hostela Kumrovec. Ovo hostel je jedan od prvih hostela u Hrvatskom Zagorju. Otvoren je ovdje u Kumrovcu radi razvoja turizma ovoga kraja i posjeduje negdje 59 leževa, ima da je 18 soba, ima da je svoje parkiralište, natkrivenu terasu za goste, otvoren je vanjskog tipa kao kuhinja, znači mogu tu doći i ljudi koji ne spavaju u hostelu, mogu doći na ručkove i domaće specijalitete koje pripremamo ovdje, tako da sve isto pozivam da i dođu da probaju naše specijalitete, iako nisu gosti hostela. Gosti dolaze iz svih krajeva svijeta da bi uživali u pravoj bajci najpoznatijeg sela na svijetu. Gosti dolaze i iz Europe, to jest gosti koji tu noće, pa borave tu jedno vrijeme, jedan dan ili 2 i odlaze dalje. Oni su gosti koji po ovoj destinaciji Hrvatskog Zagorja razgledavaju te turističke destinacije i to su gosti, eventualno domaći gosti iz Slovenije, Zagreba. Tradicija duga 80 godina, bogata gastroponuda, prekrasni apartmani i brojni drugi turistički sadržaji samo su dio bajke o najpoznatijem selu na svijetu. Prabaka i pradjed otvorili su gostionicu u Zelenjaku 1938. godine, 3 godine nakon što je podignut spomenik hrvatskoj himni ovdje u Zelenjaku. Nakon prabaka i pradjeda gostionicu su vodili baka i djed, a danas ovaj obiteljski posao vodimo roditelji, brat i ja. Unutar objekta nalazi se a la carte restoran sa 70 sjedećih mjesta u restoranu, 50-ak na terasi. U restoranu nudimo jela nacionalne hrvatske kuhinje, pošto se nalazimo kod spomenika Lijepoj našoj, željeli smo obuhvatiti cijelu Lijepu našu. Naravno, naglasak je na tradicionalnoj zagorskoj kuhinji i svježim namirnicama iz našeg okruženja. Ovdje u objektu nalazi se i dvorana za svadbene svečanosti, kongrese, sastanke i slična obiteljska ili poslovna događanja. Također nudimo smještaj u 7 dvokrevetnih soba, ekskluzivnom apartmanu uređenom u rustikalnom stilu i mini wellness. Ono što je gostima najinteresantnije uglavnom su događanja na otvorenom, pošto se nalazimo u zaštićenom krajobrazu gdje je predivna priroda. Gostima nudimo ručkove ili večere u prirodi. Kumrovečko područje ima karakterističan izgled koji se povezuje uz Hrvatsko Zagorje te izuzetno dobro sačuvane ekoprofilacije s primjerenim razbacanim grupacijama gradnji u vidu zagorskih hiža, klijeti, vikendica, što predstavlja veliki potencijal za daljnji razvoj kontinentalnog ekoturizma. Pored toga, uspostavljena je vinska cesta koja je najvećim dijelom prati postojeće prometnice i nastavno povezuje susjedne općine. Zagorje svojim položajem odabrano za gajanje vinove loze sa svojim prekrasnim bregima, osunčanim zrakama sunca koje daju svježe kapljice rajskog vina. Povijest vinogradarstva u ovim krajevima
je jako duga, no otkad imamo zapise, znači to je vezano uz kršćanstvo, uz naše župe, tu kako su se formirale, sigurno su se i uzgajale evropske loze, međutim vinogradarstvo je doživjelo jedan veliki šok jer je filoksera uništila vinograde koji su bili na vlastitom korijenu i onda je trajalo jedno vrijeme dok su se obnovili vinogradi na američkoj podlozi i tako da ja na svojoj etiketi imam tu godinu kad je moji preci su posadili vinograd 1893. na američkoj podlozi. Sivi Pinot, Sauvignon, Riesling samo su dio vinske priče Kumrovca, dok su se nekada na ovim prekrasnim bregima uzgajale vinove loze koje su davale puno grožđa s manjom kvalitetom vina. Danas je sasvim drugačija situacija. Danas prevladavaju nove sorte, svjetske sorte, Pinot, Chardonnay, Sauvignon, Riesling rajnski, graševina, i danas se to dobivaju zaista kvalitetna vina i naravno danas i takvo vino ima jedino tržište. Vina ovih krajeva mogu se pohvaliti svježinom i posebnim aromama, koja su sve više tražena u svim krajevima Hrvatske. Sve više je to vino lijepo izbalansirano, ugodno za piti, svježe, tu je Zagorje, Međimurje, naš lokalitet je poznat da su malo svježa vina, dakle malo bogatija kiselinom, no upravo i takva jesu za te naše mješavine, za taj gemišt. Na području općine Kumrovec djeluje 50 vinogradara s nešto više od 50.000 trstova vinove loze, koja svojim kapljicama užitka uveseljavaju mnoge ljubitelje enologije. Na samom području općine Kumrovec imamo oko 50.000 trsova. Zastupljene su sorte zeleni silvanac, graševina, Sauvignon, Chardonnay, Frankovka. Vinogradari ovih krajeva mogu se pohvaliti i brojnim nagradama za kvalitetu svojih vina, koje su osvojili na raznim natjecanjima u županiji, ali i šire. Znači, u udruzi vršimo takmičenja, osvojili smo, imamo neke zlatne medalje, srebrne, brončane, obilježavamo, znači, Vincekovo, Martinje, Svetoga Bartola. Lovstvo na području Kumrovca ima dugu tradiciju. Svojim djelovanjem pridonosi uzgoju i zaštiti divljači, ali i lovom. U našoj lovačkoj udruzi imamo 63 člana, od toga jedno 50 aktivnih, ostalo više potpirajućih članova. Lovačka udruga se bavi, znači, uzgojem, zaštitom i lovom divljači i dosta djelujemo, znači, u lovnom streljaštvu. U našem lovištu najviše obitava, znači, srneća divljač, zec, fazan, patka, a pojavilo nam se u zadnje vrijeme nešto divlje svinje. Okružen ruševinama Cesargrada i kapelom Majke Božje Risvičke, na ulasku u općinu Kumrovec na cesti Klanjec-Kumrovec nalazi se spomenik hrvatskoj himni Lijepa naša, u zaštićenom značajnom kraoliku Zelenjaku. Okruženom šumovitim padinama klanca rijeke Sutle, spomenik su podigli povodom 100. obljetnice himne Braća Hrvatskog zmaja i to u čast njenom autoru Antunu Mihanoviću. U njega je uzidana spomen ploča sa prvim stihovima himne i reljefni lik samog Mihanovića. Na prekrasnom mjestu, gotovo okomito na brdu iznad spomenika Lijepoj našoj, nalazi se kapela Majke Božje Risvičke. Kapela se prvi puta spominje 1639. i navodi se samo dio njena opisa, zvono i 3 oltarnika. Tijekom vremena kupola je pregrađivana, a od prvotnog inventara sačuvan je samo kip Majke Božje. U središnjoj niši bio je kip Majke Božje s mjesecom pod nogama i malim Isusom i žezlom u rukama. Sa strane su stajali kipovi Svetog Petra i Ivana Evanđeliste. Do 1802. godine kapelica ima potpuno novi glavni oltar pod titulom Čudotvorne Gospe. Još jedna od sakralnih ljepotica, kapela Svetog Roka na Kumrovečkom brijegu, prvi se put spominje 1686. godine. Zbog starosti i skučenosti, 1739. podiže se nova kapela za 600 ljudi. Nova crkva Svetog Roka izgrađena je na drugom kraju Kumrovca u Cestu, ali samo s kipom sveca, mnogo siromašnije uređena od prijašnje. Na padini podno razvora samo je kurija grofova Erdedi, sagrađena oko 1780. godine, u kasno baroknom stilu. Ova plemićka obitelj osim posjeda u Varaždinu, posjedovala je i nove dvore Klanječke, te ovaj omanji dvorac Kuriju. U Kuriji je svoje najranije djetinjstvo provela grofica Sidonija Erdedi Rubido, najpoznatija pjevačica toga doba, 19. stoljeća, te prva hrvatska operna primadona, vatreni pristaša ilirskog preporoda, koja je prva javno pjevala hrvatskim jezikom, još Hrvatska ni propala,
i arija Ljubice iz prve hrvatske opere Ljubav i zloba. Povijest ovih krajeva uistinu je impozantna. Osim brojnih poznatih osoba, prekrasnog krajolika, davne 1573. godine započela je seljačka buna na ovim područjima, napadom na Cesargrad, i zatim se proširuje u ostatak Hrvatskog Zagorja sve do Varaždina. Također, ne manje interesantna je i činjenica da je otprilike 1/3 ove male, ali vrlo poznate općine uvrštena u europski projekt Natura 2000, koja ima zadatak zaštititi floru i faunu rijeke Sutle i Risvičke gore, kao dva lokaliteta od posebnog značaja zbog svoje očuvanosti i raznolikosti biljnog i životinjskog svijeta. Kumrovec je koljevka bogate kulturne i povijesne baštine i vrijednih ljudi, najpoznatijeg sela na svijetu, koji proizlazi iz činjenice da je na ovom prostoru rođena jedna od najpoznatijih ličnosti 20. stoljeća, Josip Broz Tito. U Kumrovcu je 1892. u siromašnoj obitelji rođen svjetski poznati državnik Josip Broz Tito. Nakon školovanja u Zagrebu 1910. stupa u socijalistički radnički pokret. Nakon toga radi u Sloveniji, Češkoj, Njemačkoj i Austriji. Po izbijanju Prvog svjetskog rata upućen je na rusku frontu gdje je uhapšen. Iz zatvora odlazi na ratište gdje biva ranjen i zarobljen. Od 1917. do 1920. sudjeluje u revolucionarnom pokretu u Sibiru. Dolaskom u Zagreb 1920. ulazi u Komunističku partiju Jugoslavije i radi na mnogobrojnim metalurškim poslovima diljem Kraljevine Jugoslavije, boreći se za radnička prava. 1934. biva osuđen na zatvor zbog komunističkog djelovanja i do 1934. većinu vremena provodi po zatvorima. 1935. i 1936. boravi u Moskvi, odakle se vraća na politički rad u zemlji. Od 1937. generalni je sekretar Komunističke partije Jugoslavije. Za vrijeme Drugog svjetskog rata organizirao je vojni otpor, narodni ustanak i partizanske odrede. Od samog početka vrhovni je komandant oružanih snaga Narodnog ustanka i Narodno-oslobodilačke vojske. Poslije rata postaje predsjednikom nove Jugoslavije i rukovodi zemljom. Josip Broz Tito je iz rata izašao kao priznati državnik i vođa u antifašističkom ratu. Za Hrvatsku je zaslužan ne samo što su vraćeni dijelovi Dalmacije, koje je ustaški režim ustupio Italiji, nego i za to što su u sustav Hrvatske ušli Istra, Rijeka i Kvarner. Po završetku rata zauzima ključne državne i političke položaje. Tito sredinom 20. stoljeća postaje jednim od osnivača pokreta nesvrstanosti, skupom izvanblokovskih zemalja koje su politikom aktivne miroljubive koegzistencije djelovale kao čimbenik smanjenja napetosti između zemalja NATO-a i Varšavskog pakta. Na čelu Jugoslavije ostao je do svoje smrti 4. svibnja 1980. Kumrovec je kroz desetljeća postao turistička destinacija, prepoznatljiva u najvećoj mjeri upravo po činjenici da je u njemu rođena jedna od najinteresantnijih i najintrigantnijih osoba 20. stoljeća. Na Josipu Brozu Titu kao svom glavnom brendu, zbog kojeg i danas jedno malo mjesto od svega 300-tinjak stanovnika posjećuju mnogobrojni turisti sa svih kontinenata svijeta, Kumrovec gradi imidž najpoznatijeg sela na svijetu. Razvoj Kumrovca će se u budućnosti bazirati na dvije grane gospodarstva. Jedna grana gospodarstva je turizam, koji se bazira na brendovima koji se u Kumrovečkom kraju nalaze. Prvenstveno je to Josip Broz Tito kao jedan globalni brend i spomenik hrvatskoj himni, Sidoniji Erdej i Rubido i etnomuzej Staro selo kao brendovi na jednoj europskoj i nacionalnoj razini. Drugi dio gospodarstva, naravno zbog duge tradicije u metaloprerađivačkoj industriji i obrtu, će se bazirati na toj grani i ovdje već danas imamo nekoliko uspješnih tvrtki koje će biti garant za razvoj Kumrovca u metaloprerađivačkoj branši. Tu su naravno tvrtke kao što je Štefan d.o.o., kao što je Alba grupa, kao što je Ljevonica Duni ili kao što je Tisak Dada. Sve su to tvrtke koje imaju vrlo kvalitetne završne finalne proizvode koje plasiraju na najeminentnija svjetska tržišta. Također, naravno, uz ove brendove koji se spominju, koje sam spomenuo na početku, potrebno ih je opremiti sa van, znači nekakvim pansionskim sadržajima, odnosno koji će dati smještanje kapacitet, koji će onda ovdje pozicionirati gosta koji će stalno boraviti u Kumrovcu i moći obilaziti sve te destinacije u krugu. To je naravno baza, državni objekti u vlasništvu Republike Hrvatske koji već godinama stoje ne stavljeni u funkciju, ali evo, nadamo se da će to ubrzo biti također riješeno i da ćemo imati mogućnost razvoja u tom segmentu potpuno podržano. Dođite i uvjerite se sami.
dočekat će vas gostoljubive Zagorke i Zagorci uz one poznate stihove koji se u našem mjestu često znaju čuti. Dobro mi došel, prijatelj.